Ćao, dragi moji svi. Evo mene ponovno, nakon nekog vremena. I htjela sam s vama danas popričati malo o drugim ljudima. Odnosno kako ih privući u svoj život. Kakve osobe privući u svoj život koje vi zaista želite. Za početak, svi znamo da smo mi socijalna bića i da imamo potrebu družiti se sa drugim ljudima. I to je sasvim u redu. Mislim da je najvažnije i prvenstveno to da se drugi ljudi osjećaju ugodno u vašem okruženju. Znači, ako želite privući nekoga u svoj život, morate vi vibrirati tako. Na primjer, to su osobe koje odmah primijetu vašu novu boju frizure, čestitaju neko vaše postignuće, zagrlili vas onako istinski, osjetite njihov zagrljaj. Znači, sve te stvari morate prvo vi početi primjenjivati kod drugih ljudi. I onda ćete pronalaziti osobe koje su takve kao što vi želite da budete. Znači, prvo vi budete takvi i onda će takve osobe doći. Pomoću tih načina možete i učvrstiti svoja prijateljstva. Znači, isto jako bitno da osobu slušate. Znači, dok razgovarate, da slušate šta govori. Ono će to odmah osjetiti. To se odmah osjeti. Znači, morate navesti osobu da se ona osjeća bitno u vašem okruženju, u vašem prisustvu. To je najvažnije. Ali naravno, važno je imati dobar stav i mišljenje o sebi. To je isto jako važno. Način sam ja primijenila na sebi, tako da sigurno djeluju što se mene tiče. Puno sam upoznala ljudi preko Facebooka. Evo, jednu želim izdvojiti ovim putem, a to je Violeta Saković. Sigurna sam da neki već znaju za nju. To je mlada osoba koja polako i sigurno postaje velika motivacijska govornica. Sigurna sam da će u budućnosti biti, da će mnogi saznati za nju. To je jedna topla duša, jedna jako dobra osoba koja zrači toplinom i jednostavno nakon njezinog susreta ili kad je netko upozna, jednostavno ta osoba se promijeni na bolje još. Tako da sam sigurna da danas se može upoznati jako dobre i kvalitetne osobe tek kad vi takvi postanete. Želim vam sve najbolje, uživajte u dan, u tjednu, mjesecu, u životu i vidimo se ponovno skoro.